Hvala ti, brate Nevile, Gospod te blagoslovio. Uvijek sam nekako u žurbi, upravo sam ušao, brat Mor me je zadržao na telefonu vezano za dolazak tamo dolje radi njihove proslave 50 godina 50-tice. Pokušavao sam dogovoriti datume sa poslovnim ljudima preko na drugom mjestu i rekao sam, okrenuo sam telefon, rekao, čuješ li to, samo vjeruj, znaš što to znači. I samo sam ga predao Biliju i strčao kroz vrata. Tako, ne znam kako će se dogovoriti tamo iza, ali to je zaista, volim odlaziti dolje u Luizijanu, ali to je tim ljudima, tim dobrim starim južnjacima tamo dolje, ali onda moramo biti oko tih istih datuma u Floridi u regionalnoj konvenciji poslovnih ljudi, a malo je komplicirano kad ih pokušavate spojiti zajedno upravo u takvom trenutku. Svi smo sretni što smo ovdje jutros i živi i među onima koji mogu reći amen, tako je. Sada, žao mi je što smo nagurani ovdje i rekli su mi da su neki ljudi došli i samo se odvezli. Ali to je upravo najbolje što trenutno možemo učiniti. Razumijete, siguran sam. Oprostite, možete li čuti bolje iz ovog ili iz ovog? Iz ovog ovdje? Dobro. Samo ga stavite tu negdje tako da sam blizu. Ova je uživo. To je mikrofon za snimanje. Ovo je ovdje snima. U redu, gospodine. Pa jeste li uživali sinoć? Ja, zaista smo je dobili i Gospod nas je blagoslovio. Još toliko toga bi se moglo reći o toj poruci tamo, ali mislio sam da možda možete to proučiti. Znate, i vi shvaćate i među redovima sat u kojem živimo. Mi smo upravo na kraju vremena i ja to vjerujem. Naravno, svaka osoba je to mislila, pretpostavljamo, od kad je Isus obećao da će se vratiti. Ali znate, jednog od ovih dana on će doći svakako, vidite. Tako, ne vidim da je išta ostalo da se dogodi samo uznesenje crkve. Sada, upravo prije nego što pristupimo poruci jutros, želim na temu odbrojavanje. I sada mi i večeras, sjetite se večerašnje službe sada, to je živjeti u njegovoj prisutnosti, vidite, i pokušat ćemo biti brzi, požuriti, tako da možete otići da biste stigli na posao ponovno u ponedjeljak ujutro i mi smo zahvalni za sve vas. Jednostavno ne znam što bih ja radio bez vas, jednostavno ne bih mogao bez vas i želim posebno zahvaliti ovoj sestri Williams. Mislim da čak ni ne poznam ženu. Kad sam ustao jutros, brat Charlie Cox je bio tamo, a ulazne stepenice su bile pune hrane, zimnice i ostalog. Kako se ta jadna mala žena morala znojiti ovog ljeta praveći zimnicu od tih stvari, rajčice i druge hrane, sada to znači tako puno meni. I sestro Williams, vjerujem da su ostavili tvoju Bibliju tamo, da se pomolim, rekli su da molim da Bog, molio sam se jutros u sobi dok sam proučavao za poruku, da Bog uzme sadržaj te Biblije i smjesti ga u tvoje srce i molim da te Bog blagoslovi. Rado bih ti platio za to, sestro. Znam da si se sigurno puno znojila zbog toga i tako sam ti zahvalan. Malo je to za reći, ali dozvoli da ti dam pismo za koje znamo, kao što sam rekao sinoć, da neće iznevjeriti. Isus je rekao, što god ste učinili jednom od moje najmanje, a to jest, vidite, jednom od ove moje najmanje braće meni ste učinili i neka bi ti se vratilo upravo kao da si to dala pravo u njegove ruke. Bog te blagoslovio zbog toga. Hvala vam svima. Kad ste ovdje, vidio sam na desecima i ostalom što plaćate, to je vaše povjerenje u nas da će biti upotrebljeno za kraljevstvo Božje. Sada mi smo odgovorni za to, vidite, i moramo odgovarati za to. Tako želimo paziti na sve što činimo da bismo napravili svaki korak upravo toliko savršeno koliko možemo na način na koji naš Gospod želi, jer ne znam u kojem času će nas On pozvati da odgovaramo i ispostavimo račun za sve što je došlo k nama. To je razlog zbog kojeg mislim da je Pavao sinoć imao samo jedan ogrtač. Vidite, on je mogao imati više, ali nije. Samo jedan ogrtač je mogao koristiti u jednom trenutku, tako da je zadržao taj jedan. Sada, ne mislim da je mario za bogatstva svijeta. Ne mislim da je mario za popularnost, znate što mislim, svi u svojim velikim religioznim pokretima kao što je danas, a toliko mnogo ljudi, znam da se ovo snima. I kad kažem stvari ovdje, shvaćam da ne govorim samo o ovoj zajednici, već po cijelom svijetu.
i pošto ove kazete idu vani u mnoge, mnoge nacije i oni ih nose čak nazad u plemena u Africi, tamo nazad, a sjede tamo, a propovjednik ih uzima i tumači te kazete ljudima tamo nazad gdje čak ne znaju koja je desna, a koja je lijeva ruka. Vidite, skroz do Australije i tamo gdje ljudi čak ne, jedina stvar koju jedu, način na koji dobiju šećer je da uzmu malu ljusku i iskopaju gomilu mrava i odgrizu njihova leđa se njih ovako. Na taj način oni preživljavaju, tako dobivaju svoj šećer. I oni nemaju odjeću, nemaju ništa. Uzmu starog klokana i bace ga na vatru, utroba je u njemu, iznutri se i sve drugo i ispeku to malo i onda to pojedu. I to je užasno. I zapamtite, ove kazete se puštaju i tamo, poruka koju slušate ovdje pušta se tamo. Stotine misionara uzima ove kazete i pušta ih tamo. I tumači to ljudima. Tako vidite, kad dođem tamo na dan suda, vidite što će ležati na mojim ramenima. Što ako zavedem nekoga? Vidite, tu ste. Samo pomislite na jednu od tih duša i ako ih ja zavedem na pogrešnu stvar. Dakle, imam ovdje svoju braću u ovim organizacijama i mnogi od njih su dobri ljudi, većina njih. Drago mi je zbog toga, ali neki od njih postanu toliko, a obično vođe dođu do mjesta gdje to moraju svezati čvrsto i načiniti to kao političkom stvari, politiziraju s tim i na taj način odu od riječi Božje, a ja moram ostati na riječi, moram ostati tamo i mora doći do toga, a ja moram nastaviti s tim, to je sve, tako. Znate, pjevamo malu pjesmu, plovimo potokom vremena, nije nam preostalo puno. Čuli ste, olujni oblaci, tame će se razvedriti. Tako je, ohrabrimo se jer nismo ostavljeni sami. Tako je, čamac za spašavanje dolazi pokupiti dragulje doma. To je vrijeme tada gdje ja očekujem imati ogrtač koji se nikad neće istrošiti, to je taj, jedan vječan. I moram biti istinit prema Bogu, ne obraćajući pažnju na stvari ovdje na zemlji dok ne stignemo tamo preko. I onda ćemo, to su one koje će trajati. Tako ja u ovih 30, dolazim do 32 godine službe, pokušao sam ostati istinit prema riječi. Ne znam niti za jednu stvar koju sam morao povući jer sam je čitao iz Biblije, rekao sam samo ono što je Biblija rekla i pustio to tako. I tako nisam morao povlačiti ili mijenjati jer sam to samo rekao na način na koji to Biblija kaže. I saznao sam, ako je Bog nešto izgovorio, tada moramo ići sa tom riječi da bi se ona ispunila. Vidjeli smo to, kao što sam vam rekao sinoć o viziji, upravo nedavno, vidite, kako sam morao biti tamo i upozoren sam da budem tamo i rečeno mi je 6 mjeseci ranije da budem na tom mjestu. I stajao je tamo i rekao, idi dolje tamo, 3 puta, s njima. I ja sam samo nastavio ići s ostalima i vizija se dogodila upravo točno, Boži dio, a ja sam ostao stajati. Tako želimo zapamtiti, morate ostati sa... Ostati na riječi. Ostanite upravo sa riječi. Gdje riječi vodi, idite pravo sa riječi, izvest će vas na dobro. Siguran sam. Sada znam da ste ovdje od 8 sati, a upravo sada je vjerovatno već 10 sati. Jest. Tako pomolimo se sada našem Gospodu, imali nekih posebnih zahtjeva. Vidim puno maramica koje leže ovdje. Podignite svoje ruke za zahtjeve. Bog vas blagoslovio. Sada poznajem ga dovoljno dugo da znam ovo, da on vidi svaku ruku i pozna svako srce i da jedino što preostaje je samo zatražiti od njega. I vjerujte to i dogodit će se. Sada vjerujte dok se molimo. Nebeski oče, mi sada pristupamo velikom moćnom Božjem prijestolju kao smrtna bića u prirodnim tijelima, ipak naši glasovi izgovaraju riječi koje dolazi od tog velikog prijestolja negdje u drugoj dimenziji gdje sjedi Bog. Jer Isus je rekao, što god zaištete od Oca u moje ime, ja ću to učiniti. I On je tražio od nas da ne sumnjamo, već kad se molimo da vjerujemo da primamo ono što tražimo i bit će nam darovano. Rekao je, čak biste mogli reći ovoj gori, premijesti se i ne posumnjati u svom srcu, već vjerovati da će se dogoditi ono što ste rekli, možete imati ono što ste rekli. Oče, znamo da je to istina. Gledamo to dan za danom i nema pogreške u Tvojoj riječi. To je zato što ne možemo biti na mjestu
Ponekad nas naša vjera ne može podići tamo gore, zbunjeni smo i sumnjamo. Ali jutros pokušavamo doći, Gospode, sa novom nadom, držeći se za Kristov lanac za spašavanje i njegovo obećanje. I dolazimo u Božju prisutnost kroz Isusovo ime. Gospode, siguran sam da ti znaš sve zahtjeve koji su obznanjeni pod rukama koje su podignute jutros. Moja je također podignuta. I ona je konstantno podignuta prema tebi, Gospode, jer ja sam osoba u potrebi. I molim da ti daruješ svaki zahtjev, pogledaj na njih, Gospode, i odgovori na njihove zahtjeve od najmlađeg do najstarijeg, od najmanjeg zahtjeva do najvećeg zahtjeva. Onda, Oče, odgovori na njih, na svaki. Ja to tražim u Isusovom imenu. Onda se sjeti moga, Gospode. I ja molim i zahvaljujem ti što si nam dao dobar odmor u našim tijelima i za znanje koje imamo o tvojoj riječi i za razumijevanje koje imamo o duhu. I konstantno molim da nam ti daš veće razumijevanje tako da ne budemo tašti, napuhani ljudi zbog toga, već ponizni ljudi, da bi nas Duh Sveti mogao koristiti za ispunjenje Božje riječi i da bi nas pozicionalno smjestio tamo gdje trebamo biti u ovom času, jer moramo biti na pravom mjestu da bi se to dogodilo i mi želimo biti, Gospode. Ako je to domaćica za stolom, ako je to za radnika u tvornici sa ključem u ruci, i za svjedočanstvo, ako je za propovjednika i za propovjedaonice, ili za džakona, ili za staratelja, ili za dijete u školi, za tineđera, u raspravi, na školskom satu, gdje god to, Gospode, dozvoli da budemo tamo u pravo vrijeme. Jer znamo da si ti to obećao i to će se dogoditi jer si ti rekao tako i naša je vjera izgrađena na tome. Sada, Gospode, osjećamo da nije preostalo još puno toga. Vrijeme se približava i možemo osjetiti maglu izvani kako ulazi. Znamo da je sud i gnjev Boži spreman spustiti se. Možemo osjetiti posljedice toga već sada i molimo, Gospode, da nam ti pomogneš. I sada pomozi meni, Gospode, u ovoj maloj poruci jutros od otprilike 30 minuta nazvanoj odbrojavanje. Pomozi nam, Gospode, da razumijemo ispravno gdje se nalazimo. I posveti nas sada, Gospode, uzimajući naše grijehe i prijestupe i neka ne bi bila ni jedna osoba ovdje jutros izgubljena. Neka bismo svi bili spremni, bili u tom velikom krugu kad se sretnemo na drugoj strani. Kad se svitak pozove, neka bi čuo ime za imenom prisutan. To je ono što očekujemo, Gospode. I stari će biti mladi tamo zauvijek. Promijenjeni u trenutku vremena, besmrtni, stajat će nalik njemu, sjajniji od sunca i zvijezda. Kao što je Daniel rekao, oni koje mnoge obrate pravednosti svijetlit će kao zvijezde zauvijek. Ali čujemo što si ti rekao proroku, idi svojim putem, Daniele, jer ćeš otpočinuti u svojoj baštini, ali u tom danu ćeš ustati. O Bože, dozvoli da budemo ubrojeni dostojnima kroz Isusovu krv, ne pozivamo se na naše zasluge, već kroz njegove zasluge neka bismo bili dostojni stajati tog dana dok ispovjedamo naše pogreške i žudimo da stojimo u njegovoj pravednosti sa velikim prorokom Danielom i svima onima koji će stajati kad se budu dijelile nagrade. Do tada, Gospode, načini nas instrumentima u tvojim rukama, načini naše uši instrumentima jutro za čuti riječ, načini moje usne instrumentima za govoriti je, jer mi to tražimo u Isusovom imenu i neka bi naše razumijevanje razumjelo volju Božju. Amen. Tako je teško početi. Izgleda kao da ima toliko puno toga što bih mogao reći i htio reći, a izgleda kao da ima tako malo vremena za reći to. Možda prije nego što odem, rekao sam sinoć, mogli bismo možda imati priliku za proći jednu od knjiga Biblije ove jeseni ili zime prije odlaska.
Želim ići preko oceana ako bude Gospodnja volja negdje odmah nakon Božića. Sada želim da okrenete jutros radi čitanja Hebreje 11. poglavlje i sada slušajte pažljivo čitanje. Želim naglasiti treći stih. A vjera je stvarnost onoga čemu se nadamo, dokaz onoga što se ne vidi. Jer po njoj su stari primili dobro svjedočanstvo, vjerom shvaćamo da su svjetovi oblikovani riječi Božjom, tako da ovo što je vidljivo nije načinjeno od nečeg pojavnoga. Sada to je malo čudan tekst kao pozadina za tekst koji želim koristiti. Stvari nisu načinjene od nečega pojavnoga. Sada želim koristiti ovu temu jutros odbrojavanje, jer želim načiniti usporedbu na proročki način. Sine sam htio malo naučavati o pismu, jutros je proročka poruka, a na večer evanđelistička poruka. Sada, stvari nisu načinjene od nečega pojavnoga. Sada naučio sam kroz sve ove godine da su sve prirodne stvari tipovi duhovnih stvari. Sve što je u prirodnom, a sada samo zapamtite da kada vidite nešto u prirodnom, to tipizira duhovnu stvar, vidite. Sve stvari su načinjene od nečega što nije pojavno. Vidite, prirodno je onda reflektiralo duhovno. Sada kao što sam naučavao prije nekoliko dana, a vjerujem da sam to spomenuo i sinoć malo, da sam čitao gdje ili slušao na radiju kad sam dolazio iz Kanade, gdje je taj liječnik ovdje u Sjedinjenim Državama izjavio da je čovjek rezultat, milijuna godina evolucije. Iskopali su kost tamo preko u Italiji u 1800. negdje u 1800. gdje bi ta kost trebala biti ljudska kost koja je bila, mogla biti, dok su to radili, da bi rekli koliko je stara, a ovaj liječnik je star čovjek i uložio je cijeli svoj život u proučavanje ove kosti. I on je rekao, ova kost je ljudska kost stara 14 milijuna godina. Sada, kakva je to glupost? Kako je čovjek bacio svoj život za ništa, pokušavajući pobiti riječ Božju, a on nema ništa osim samo nedogledno odredište iz toga. I svatko zna da ako biste sahranili kost u zemlju, u roku od 20 godina kost će istrunuti. U roku od 100 godina te kosti više nema, samo dijelovi nje. I bez obzira u kakvom stanju biste je stavili tamo, vidite. A onda u roku od 1000 godina, što bi bila ta kost? 10 puta 100 godina. Pa kakva bi bila za 10 puta toliko? To bi bilo milijun, onda 14 puta milijun. To jednostavno nije čak razumno misliti tako nešto. Kost ne bi izdržala 14 milijuna godina pod bilo kakvim uvjetima. Svatko to zna. On je možda pokupio nešto što je ličilo na kost ili slično, a onda kako su oni mogli reći da je 14 milijuna godina stara? Vidite, uostalom, Bog je načinio čovjeka na zemlji prije 6000 godina i to rješava to. Netko se nedavno raspravljao sa mnom po pitanju toga na jednom od mojih skupova. Govorio sam o evoluciji čovjeka i rekao sam da je on samo 6000 godina star, a ovaj čovjek je rekao, pa brate Brahame, možemo dokazati da je svijet star milijune godina.
tako stvar o kojoj ti pričaš, ti si potpuno u krivu. Rekao sam, zar ne vjeruješ Bibliji? On je rekao, vjerujem da je čovjek napisao Bibliju. A ja sam rekao, zaista, ljudska ruka je oblikovala slova, ali Duh Sveti je bio iza te ruke. Vidite, oblikovala je slova jer Biblija tako kaže. A on je rekao, pa moraš priznati da su u krivu po pitanju svijeta. Rekao sam, Biblija nikad nije u krivu, nikada nije u krivu. On je rekao, pa svijet, rekao je, možeš vidjeti planine kako su se podigle iz vulkana. Rekao sam, ali ti samo, on je rekao, a Bog je načinio svijet u 6 dana. Rekao sam, sada Biblija to ne kaže, ti samo misliš da kaže. Rekao sam, pođimo samo nazad da riješimo tvoj argument. Postanak, prvo poglavlje kaže, u početku stvori Bog nebo i zemlju. Točka. Koliko dugo je on to radio, ja ne znam. On nam to nije rekao, ali u početku stvori Bog nebo i zemlju, točka. Onda, i svijet je bio bez obličja. To je kad ga je Bog počeo koristiti, vidite. Tako oni su samo razbijali svoje glave zbog ničega, vidite. Vidite, Bog je načinio svijet, možda ga je pravio 100 trilijuna godina, ne znam koliko dugo, ali on ga je načinio i on nije rekao koliko dugo ga je pravio i ne tiče nas se koliko je to trajalo. On je samo rekao u početku stvori Bog nebo i zemlju, točka, to rješava to, to je sve u vezi toga. Koliko dugo je to radio, to je na, onda je stvorenje počelo cvjetati sada u drugom vremenu kada je on počeo. Vjerujem da u tome da sve na zemlji odražava nebo, vjerujem to. Zbog toga vidite da se sve bori za život jer postoji život kojeg odražava. A ja vjerujem da kad je Bog načinio čovjeka, on je počeo sa odražavanjem manjih stvari kao što je životinski život, a onda sljedeća stvar koju je on stvorio je bilo nešto drugo. To je upravo točno kako Biblija kaže da je on činio. On je prvo načinio drveće i biljni život, načinio je čovjeka i onda posljedna stvar koja je ikada izašla iz zemlje u obliku stvorenja bio je čovjek. Ništa više nije izašlo. Jer zašto? To je bio savršeni odraz najvišeg u nebu. Što je Bog je čovjek. Vidite? Bog je čovjek. Tako to dokazuje to. A kad se Bog spustio prebivati s nama, on je bio čovjek. Vidite? Čovjek tako to pokazuje da je savršenstvo evolucije bio Bog koji je čovjek. I onda uzmite drvo, uzmite travu i tako dalje. Uzmite drvo, ono odražava drvo života u nebu. Sve ove stvari se bore za savršenstvo i sve u prirodnom, kao što Hebreji kažu ovdje, nije bilo načinjeno od nečega pojavnoga. Drugim riječima, one su nadprirodne. A nadprirodno odražava prirodno, vidite. Sada, onda, prirodno je bilo vječno ili treba biti vječno sve nadprirodnim, ali grijeh je izopačio prirodno. Tako, i ako je tako, za što vjerujem da je, onda je sve što se odigrava na zemlji tip duhovnih stvari koje se događaju, vidite. To mora odražavati nešto. Dostignuće čovjeka. Sada pronalazimo kao prirodno tijelo, ovdje prirodno tijelo, a tijelo je bilo načinjeno da bi se množilo što su djeca. A sada prirodno tijelo, u prirodnom rođenju bebe, pronalazimo da prva stvar koja nastupi je voda, onda krv i onda život. Pronalazimo da u duhovnom tijelu Kristovom prva stvar je voda, i krv i život. Opravdanje, posvećenje, krštenje Duhom Svetim. Vidite kako to odražava. Sve prirodne stvari odražavaju duhovne stvari. Prirodno rođenje. Uzmimo na primjer brak za jedinstvo. Pronalazimo da brak, nalazimo udvaranje i suglasnost i onda brak. Onda bi to trebalo riješiti to za sva vremena. Sada ista stvar je sa Kristom i crkvom, vidite. Udvaranje, Bog poziva naša srca, mi se predajemo, svadbeni obred i nevjesta uzima ženikovo ime. Vidite, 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 tu je to, to čini nevjestu. Sada uvijek nevjesta uzima ženikovo ime.
Postoji toliko puno stvari o kojima bismo mogli govoriti ovdje i spisao sam listu toga što bi mi uzelo 2 sata za prođu skoro i pisma da to podržim. Ako biste željeli, neka od njih ovdje da to podržim kao 1 Ivanova 5.7 pokazuje prirodno i duhovno rođenje i tako dalje. Voda, krv i duh i troje u nebu, Otac, Sin i Duh Sveti, ovo troje su jedno. Postoje troje koji se slažu na zemlji, oni nisu jedno, ali oni se slažu u jednom na zemlji, to su voda, krv i duh. Vidite, voda, krv i duh, kao što to prirodno rođenje tipizira. Tako ako čovjek misli da samo opravdanje je sve što trebaš imati, on je u krivu, on je u krivu. On mora biti u krivu. A onda ako crkva koja vjeruje kao mnogi pentakostalci da Duh Sveti je to, to je sve, samo se pokaj i primi Duha Svetog, to je i dalje pogrešno jer morate imati posvećenje tamo da biste očistili to prije nego što Duh Sveti uđe. Ukoliko to ne učinite, izostavili ste krv, vidite. A novo rođenje, kao što ljudi govore da je krštenje Duhom Svetim, novo rođenje, sada to je pogrešno. Krštenje Duhom Svetim je drugačije od novog rođenja. Novo rođenje je kada ste vi nanovo rođeni, ali Duh Sveti je kad sila dođe u to rođenje za službu. To je točno, vidite, Duh Sveti je kršteni u Duha Svetog. Novo rođenje, vi imate novo rođenje time što vjerujući u Gospoda Isusa Krista, vidite, imajući vjeru i prihvaćajući njega kao svog spasitelja, to je rođenje, vidite, jer ste prešli iz smrti u život. Sada ako želite to podržati, uzmite svetog Ivana 5.24, onaj koji čuje moje riječi i vjeruje u onoga koji me je poslao, ima vječni život, vidite. Ima život jer vjeruje, a ista ta grupa morala je otići na pedesetnicu da bi bila krštena Duhom Svetim. Točno, Duh Sveti je sila za službu. Tako kada momak izađe vani, morate biti nanovo rođeni, a primjenjujući to na Duha Svetog, mnogi od metodista i ostali su u krivu tamo. To ne može, to jednostavno ne ide zajedno s pismom ovdje. Vi dobijete stvari izokrenute. To mora ići na način na koji je pismo to ovdje smjestilo, vidite. A Duh Sveti je, primit ćete novo rođenje poslije ovog. Što? Ne, primit ćete silu djela. 1.8. Nakon što se Duh Sveti spusti na vas, vidite, a oni su već vjerovali u vječni život i tako dalje, ali morali su imati Duha Svetog za silu. Bićete mi svjedoci nakon što se Duh Sveti spusti na vas. Jer Duh Sveti je svjedok uskrsnuća, pokazujući da ste postali odrasli u Kristu. Sada prirodno, sve duhovne stvari, sva događanja i tako dalje nose ili tipiziraju nadprirodno. Ili prirodno je tip nadprirodnog. Sada, otišao sam na svjetski sajam, kad smo bili blizu njega tamo u Spokanu i razmišljao sam o tome da bih poveo obitelj, jer bio sam samo na jednom svjetskom sajmu u Sjedinjenim Državama. To je kad sam bio u Chicagu godinama ranije. Hope i ja smo otišli i nismo ostali tamo duže od jednog dana. Džeparaš i sve drugo, ona imala značku koju je dala moja rođakinja, ja sam hodao odmah pokraj nje i netko joj je skinuo značku. Bilo je jednostavno strašno i tako ostali smo jedan dan i vratili se. Ali svjetski sajam, uzeo sam obitelj i otišao preko. Nije bio veći od Louisvilleskog sajma upravo ovdje preko. Vidjeli ste Space Needle o kojem su pričali, to nije bilo ništa drugo nego kad odete ovdje do Elsby Buildia i Brown Buildinga ili negdje i odete gore na 8. ili 10. kat liftom i spustite se dolje. To je bilo to. A mislim da je General Electric to imao tamo. A bila jedna stvar koja mi je bila izuzetna. Sada Njemačka je imala svoj štand, Rusija i sve druge nacije su ga imale jer je to svjetski sajam. Njemački, francuski, ti mali štandovi nisu bili ništa veći od ove propovjedaonice ovdje, ali znanstvenici su imali svoja dostignuća. A glavna stvar koju su ispitivali bila je upotreba duhana. I ako bilo koji čovjek koji puši cigarete, a ode tamo i vrati se i ponovno puši, nešto je pogrešno sa čovjekovim umom. Vidio sam ih vlastitim očima kako uzimaju cigaretu i stavljaju je u stroj, izvlače duhanski dim od tamo i ispuštaju ga kroz cijev kemikalija, a bijeli rak, bilo je puno toga, jedna cigareta. I onda je on rekao, mnogi ljudi govore ovi širom svijeta, najveće dostignuće u tome. Rekao je, mnogi ljudi govore, ja to ne udišem. A znanstvenik
je sam uzeo cigaretu i ispustio dah toga u svoja usta, ne ispuhujući ga kroz svoje nosnice ili kako god to dovode do njihovih pluća, već samo je stavio to u svoja usta i onda je ispuhao to u iste kemikalije. Tamo nije bilo nikakvog raka u tome. Rekao je, gdje je otišao? U moja usta. Kad progutam, on odlazi u moj stomak. Naravno, rekao je, sada. Onda mi je došla misao, zašto liječnici govore da cigarete nisu štetne. On je rekao, svaki čovjek koji bi prodao je svoje prvorodstvo. Liječnik koji izjavi tako nešto može otići u mirovinu, jer te duhanske kompanije će mu dati dovoljno da može otići u mirovinu. On zapravo prodaje svoje prvorodstvo jer se zakleo da neće učiniti takvu stvar, ali oni to rade bez obzira. I rekao je, ovdje je sada stroj, dokazat ćemo vam to uz pomoć znanstvenog dostignuća, a bio je tamo Yul Brynner, znate, filmska zvijezda, i kad je taj mali majušan komadić nikotina, rekao je, sada kažu filter, i rekao je, čovjek koji to čini samo pokazuje svoje mentalno stanje, jer bez dima nemate katrana, a katran pravi dim. I ako pušite cigarete s filterom, rekao je, treba će ih 3 ili 4 da zadovolje što jedna od njih, jer je potrebno toliko katrana da zadovolji. Ako nemate dim, onda tamo nema katrana. Morate imati katran da biste imali dim. Tako, to je to, rekao je. Ako ćete pušiti, pušite one koje nemaju filter u sebi, samo jedna cigareta će zadovoljiti gdje su potrebne 3 druge. Jer jednostavno povlačite toliko manje katrana. To je prodajni trik, to je sve. Nacija je puna prodajnih trikova i prljaštine i svega ostalog. I tamo je onda uzeo to i pokazao kako se taj jedan mali komadić povuče u grlo i u pluća. A prvo je bijelo, onda se promijeni u roza i onda se od roza promijeni u ljubičasto. Djelić male ćelije je izgledao ovoliko velik kroz staklo, ali naravno uzeli biste povećalo da uopće vidite ćeliju. Onda je on rekao, kad se promijeni u ljubičasto, imate rak. Rekao je, čovjek koji puši jednu kutiju cigareta dnevno ima 70% veću šansu umreti od raka od čovjeka koji ih ne puši. I izgleda glupo iskoristiti tu šansu. Sada i on je uzeo drugu stvar i dokazao to. Izvadio je bijelog štakora i uzeo je cigaretu i stavio je u stroj i stavio je preko nečega nalik bijelom mramoru i uzeo tampon i uzeo nikotin koji je izašao iz cigarete i razmazao ga na leđa štakora. Svakih 7 dana imali su drugog štakora koji je izlazio, a morali su imati po jednog za lekciju tog dana. I stavili su tog štakora i za 7 dana ga izvadili. Rak je bio ovoliko velik na leđima štakora. Neki od njih čak ne dožive 7 dana. Štakor se nije mogao maknuti, nisam mogao jesti 3 ili 4 dana. Gledajući na tu gadnu stvar, stajao je tamo sa rakom, a to se spuštalo niz njegove noge i stvari poput toga. Veliki ogroman rak je progutao skoro pola inča na leđima štakora od nikotina iz jedne cigarete. I mislite li da ih je to spriječilo? Veliki momak koji je sjedio tamo pokraj mene, a znoj je curio niz njegovo lice, rekao je, upadljivo, zar ne? Rekao sam, pušite li? Rekao je, da gospodine, pušim. Rekao sam, pa onda biste trebali prestati, ali to je to, dostignuća što oni mogu dokazati da to čini. Sada predviđao sam da ako svijet opstane i ako bude civilizacije još u vremena prohibicije, kad je bila takva kazna za prodaju boce viskija, bit će 10 puta veća kazna za prodaju kutije cigareta za nekoliko godina od sada ako bude civilizacije. To je 10 puta gore od viskija. Zasigurno je, to je ubojica taj i vi možete reći ljudima o tome, oni ne obraćaju ni malo više pažnje na to, on je propovjednik, sveti valjač i samo to puste tako, vidite, to je to, oni ne primjećuju. Ali moja namjera je ovo, što su znanstvene stvari bile u mogućnosti postići? Bili su tamo na svjetskom sajmu, pokazujući pomoću znanstvenog istraživanja što znanost može postići u prirodnim stvarima. Sada mi smo ovdje pokazujući pomoću duhovnog istraživanja što Bog može postići sa ljudima koji će vjerovati njegovu riječ. Sada da biste postigli znanstvene stvari morate raditi u znanstvenim okvirima. Da biste postigli duhovne stvari morate raditi u duhovnim okvirima. Sada mislite da je taj štakor izgledao grozno što i jest. Trebali ste to vidjeti. Volio bih čak da imam sliku da pokažem. Da sam je mogao uslikati, bio bih, ali nisu dozvolili slikati. Ali primijetite, jer štakor živi samo još nekoliko sati. Neki od njih čak ne dožive 7 dana, ali razmislite o tome.
Mislite da je to izgledalo puno raka? Trebali biste vidjeti kako izgleda duša koja je odbacila evanđelje. Trebali biste vidjeti kako odvratno izgleda su te stvari. Kako đavo uhvati čovjeka i može izopačiti sina Božijeg u stvar odvratnog izgleda što on jest u Božjim očima. O, on može biti 6 stopa visok i s ramenima nalik ne znam čemu i kovrčave kose i što, to ne znači ništa. Unutrašnjost čovjeka je ta koja traje. Vanština je prah u svakom slučaju. Tako, to je dostignuće, a onda su pokazali, imali su taj svemirski toranj i ostalo, što su pokazali da su postigli što mogu učiniti i objašnjavajući sve njihove atome i tako dalje, imali su predviđanje što će Chevrolet biti. General Motors je to prikazivao što će u sljedećem stoljeću, kako će Chevrolet iz 20. stoljeća izgledati. Meni je ličio na plinsku pumpu s haubom preko vrha. Sada pokazali su kako će on raditi i biti pokretan atomskom silom s nekakvim krilom koje će se dizati jedno iznad drugog i upravljati. To će biti velik napredak. Ali pitam se, bili se mogli vratiti nazad na stranice Božje knjige i pogledati kako će crkva izgledati u tom vremenu, vidjeti dostignuća koja je Bog učinio. O, kako zbivanja na ovoj zemlji uvijek predstavljaju nešto što dolazi od negdje drugdje, ali kad udari zemlju, to je obično u izopačenom obliku, jer je to u svijetu tame i grijeha, vidite. Ali onda tamo postoji istiniti prikaz u duhovnim oblastima druge dimenzije. S obzirom da smo u 3 dimenzije, onda 6. dimenzija ima svoj prikaz. Tako sam zahvalan za to. Sada uzmimo samo dostignuća sada koja smo mogli učiniti u posljednjih nekoliko godina. Sada počnemo se nečim što se dogodilo. Neću vas zadržati dugo ako bude volja gospodnja, ali želim da ovo brzo vidite. A o, kad mi je to došlo, osjećao sam se kao da ću odletjeti. Sada primijetite. Sada, prije nekoliko godina, promet je bio s konjem i kočijom. Ne tako davno. Tako daleko. Ja sam se vozio okolo na konju i kočiji i u sedlu. Kad sam bio dječak od 15 godina, 16, jahao sam konja i otišao bih do grada na konju i kočiji. A vozio sam se pored ove crkve, ovdje Blatnjava cesta je bila tamo, a močvara ovdje puna korova visoko kao ova zgrada, skoro sa konjem i teretnim kolima, dostavljajući grah i stvari s farme. Sada prolazim u snažnom automobilu. Kakva razlika? Dan konja i kočija, onda dan automobila. A onda je došao dan zrakoplova, koji je otišao sa zemlje u zrak. Sada ako primijetite, toliko sigurno koliko je to dostignuće bilo prema znanosti, ako će osoba imati duhovan um i razumjeti, to je predstavljalo dostignuće Božje ekonomije s njegovom crkvom. Sada, dani, i zapamtite, glasnik uvijek dolazi na kraju poruke. Znamo to iz crkvenih doba tamo, kako smo to dobili. Sada, dani konja i kočija bio je tko? To je bio svršetak luteranskog doba. Vidite, dani konja i kočija, oni su vjerovali u opravdanje. Bog je izvodio crkvu iz romanizma, katolicizma, on ih je izveo u njeno prvo duhovno dostignuće, to jest pravednik će živjeti po vjeri. To je bio dan konja i kočija, kako su došli iz do dana konja i kočija, to je završeno. Sada sljedeće dostignuće koje je čovjek imao što se tiče prometa, bio je automobil. A primijetite, taj automobil napreduje cijelo vrijeme u svojoj snazi. Sada na kraju Veslijevog doba doveden kroz duhovno dostignuće posvećenje. Što znači da se crkva uzdigla od opravdanog stanja u posvećeno stanje. Sada želim da primijetite ovo kako idemo dalje, da crkva zvana crkvom nije crkva.
Crkva je duhovna crkva. Desetine tisuća puta tisuće luterana koji su se priključili crkvi ne znaju više o opravdanju nego što kokoš zna o poprečnom sedlu. Ne znaju ništa o tome. A u Wesleyevom dobu, kako su desetine tisuća ispovjedale posvećenje, ne znaju više o Božoj sili posvećenja nego što Kunić zna o skijama. Vidite, oni to uopće nisu upoznali. A bili su tamo ljudi koji su to postigli. Haleluja! Vidite gdje dolazim? Bio je tamo netko tko je znao što opravdan znači u Božjem pogledu. Imamo mir s Bogom po gospodinu našem Isusu Kristu. Bili su tamo neki od tih luterana koji su bili odani, vjerovali su to, bez obzira na to što je katolička crkva rekla, vjerovali su Božju riječ i stajali su na njoj, jer je glasnik tog doba propovjedao, pravednik će živjeti po vjeri, i vjerovali su opravdano stanje i mogli su Božjom milošću postići opravdanje, imati mir s Bogom po gospodinu našem Isusu Kristu. Sada primjećujemo ponovno, onda su došli metodisti s posvećenjem. Bilo je mnogo tih metodista koji su bili zaista posvećeni. Sada bilo je mnogo njih koji su tvrdili to, a da nisu znali ništa o tome. Metodistička crkva je naučavala posvećenje, rekli su da su išli dolje i plakali i ustali i rekli su, slava Bogu, posvećen sam, i nastavili su dalje živjeti kao što su i uvijek. A neki od tih muškaraca i žena bili su stvarno posvećeni od stvari ovoga svijeta i živjeli su posvećenim odvojenim životom. Zašto? To je bilo doba automobila koje je unijelo više konjskih snaga. Automobil stari, te model je imao vjerovatno 15 ili 20 konjskih snaga. Vidite, imao je 15 ili 20 konjskih snaga ubačenih u mali motor, ovoliko velik, posvećenje. Kad je znanost postigla nešto u prirodnom, Bog je postizao nešto u duhovnom. Vidite, nešto se događa cijelo vrijeme, a onda nakon doba posvećenja, sada uzmemo ljude kao što je stari Beveringtone, ljude tko je bio veći čovjek od starog brata Beveringtona. I pogledamo na Johna Wesleya, George Whitfielda, Finija, Knoxa i mnogi od tih starih metodista koji su se znojili. Prošli su kroz pakao na zemlji, mučenje, jer su vjerovali da Božja riječ naučava posvećenje, drugi korak milosti. I ostali su s time. I vjerovali su to i činili su čuda s time. Upravo isto kao što su Henry Ford i ostali činili u prometu sa starim modelom te Forda umjesto konja. On se pokrenuo naprijed i iznad dana konja. A Wesley se pokrenuo naprijed i iznad luteranskog dana. A onda je došao Pentakost. I kako je svjetska znanost mogla postići automobilski motor, braća Wright su to stvorili ili napravili, radije proizveli zrakoplov. Leteći stroj je bio visoko iznad auta na zemlji jer je on uzletio u zrak. Sada braća Wright kroz svoje dostignuće mogli su uzeti znanost i načiniti nešto ovdje na zemlji po uzoru da bi pokazali da se tamo sprema dogoditi velika duhovna stvar. I kad su braća Wright mogli učiniti da se čovjekovo stopalo podigne sa zemlje, Pentakost se spustio i podigao se u zrak sa duhovnim darovima, sa krštenjem Duhom Svetim. Uzdigao se u zrak. O, haleluja! Podigao svoje stopalo sa zemlje tako da bi mogao letiti okolo. Podigao se u zrak. Koliko iznad konja i kočija je bio, koliko iznad automobila je bio. On je bio gore u zraku, on je udarao, pučkao i lupao, ali on je letio. Vidite, što čovjek postigne na zemlji, jer one nisu načinjene od nečega pojavnoga. Bog je mogao postići nešto sa duhom ispunjenim ljudima koji su bili gladni i žedni i onima koji su ostali sa riječi. Sada,
da Wesley nije iskoračio na riječi, dobio lošu reputaciju koja ga je pratila, bio je nazvan luđakom i svim drugim, nikad ne bi mogao postići to. Ali Wesley je bio jedan od velikih Božjih znanstvenika. Luther je bio jedan od velikih Božjih znanstvenika. Oni nisu marili što su crkve govorile, što su organizacije govorile. Luther nije mario što su katolici govorili. On je vjerovao da će pravednik živjeti po vjeri. Haleluja! I on je uzeo Božje kemikalije riječi i spojio to zajedno. I crkva se pokrenula vjerom. Wesley je to spojio zajedno po krvi i dokazao to po krvi i crkva je bila posvećena. Pentekostalci su vjerovali da krštenje Duhom Svetim, da je obećanje za vas i vašu djecu i za one koji su daleko i oni su spojili kemikalije iz riječi i pokrenuli se u zrak. Haleluja! Pokrenuli su se jer su mogli postići nešto takvo. Sada, zašto su ovi ljudi to učinili? Zašto je Luther to pronašao? Zašto je Wesley to pronašao? Zašto su ostali? Zato što je materijal ležao ovdje na zemlji koji je mogao napraviti te model Forda. Postojala je struja koja je mogla učiniti da se auto pokrene. Postojalo je gorivo na zemlji, postojali su klipovi i tako dalje, sva mehanika, karbon za generator i sve što su morali imati da bi stvorili ovu stvar. A primijetite, to je počelo proizveli radije, ne stvorili. Bog je stvoritelj, on je ostavio da to leži ovdje. Ali ljudi koji su to vjerovali u znanstvenoj oblasti, prirodnog, pretražili su to i nisu prihvatili ne kao odgovor. Vjerovali su to. To je bilo otkrivenje u njihovim srcima i ostali su se time dok nisu dokazali da je to bilo ispravno. To je kako je John Wesley dokazao posvećenje. Materijal je ležao ovdje, riječ Božja koja ga je donijela. On je to vjerovao. Bez obzira je li ga cijela crkva, anglikanska crkva i druge odbacila, on je ostao sa svojim uvjerenjima i dokazao to. I pentekostalci su došli i dokazali jer su imali materijal da je Duh Sveti ispravan. I oni su uzletjeli u zrak. Jeste li primijetili? Jedno od tih znanstvenih dostignuća pratilo je drugo. Nadopunilo je drugo. Bila je to samo viša forma, vidite. Automobil je bio viša forma prometa od konja, a zrakoplov je bio viša forma prometa od automobila. Ali oni su pratili jedno drugo, konjska snaga, amen. Ako je to konjska snaga, što je s Božjom snagom? Što je s Duhom Svetim i snagom? Snaga Duha Svetog koja vas može opravdati, ista snaga Duha Svetog vas može posvetiti. Ista snaga Duha Svetog koja vas posvećuje može vas ispuniti njegovom prisutnošću. A mali znanstvenici koji nisu znali abecedu su to pronašli. Zašto? Bili su duhovni znanstvenici. Amen. Vidjeli su stvar, vjerovali su je. Ljudi su to učinili po obrazovanju. Prirodni znanstvenici, duhovni znanstvenici su to učinili po otkrivenju. Jedan po obrazovanju, drugi po otkrivenju. O, kad bismo se samo mogli otvoriti, postoje razne vrste materijala koje leže ovdje, tako je. Sada primjećujemo kako to ide, kako je Bog mogao postići to u pentekostalcima, podigao je u zrak. Kako su onda bilo obnovljeno nazad crkvi, isjeljenje, govorenje u jezicima, otkrivenje, darovi duha. Luther nije znao ništa o tome, a nije ni Wesley. Nikad to nisu naučavali, nisu znali ništa o tome. To je bilo izvan njihovog doba. Pa što je Henry Ford znao o zrakoplovu u tim danima prije braće Wright? Vidite, oni to nisu mogli znati. I ista stvar je s onim ljudima tamo nazad koji su vozili konja i kočiju prije 500 godina, nisu mogli znati ništa o prevozu bez konja. Samo je Biblija rekla da će to postojati. Tako oni su to mogli postići po znanstvenom istraživanju, a kad se to dogodilo na zemlji, Bog je to prikazao sa dostignućem svoje crkve, jer vidljivo nije načinjeno od nečega pojavnoga. Vidite, prikaz toga. Sada pentakostalno doba u zadnjih 50 godina poslalo je probuđenje po cijelom svijetu sa svim i svačim u njemu.
i oni su imali iscijeljenja i bolest iscijeljenu. Bogalje iscijeljene, slijepima je bio obnovljen vid. Mislite li da je svijet to povjerovao? Ne, gospodine. Oni nisu vjerovali Luther, oni nisu vjerovali Wesleyu, oni nisu vjerovali pentekostalcima, ali Bog je uzeo Bibliju u svom proučavanju. Čovjek koji je bio spreman to učiniti, uzeo je Bibliju i dokazao da je bila ispravna. Amen. Sada moramo to zapamtiti, moramo to vjerovati. Kad vidimo da su te stvari bile tip, sada mi smo proživjeli pentekostalno doba. Pentekostalno doba, kao što sam to dokazao, tamo odlazi u laodicejsko doba. Ali sada se nešto drugo dogodilo. Mi imamo astronaute sada. John Glenn je bio naš prvi astronaut i pronalazimo da je to toliko iznad zrakoplova. Zrakoplov može ići samo toliko koliko ide njegov tlak i tako dalje, ali ovo je po atomskoj snazi. Veća snaga koja ga pritiska toliko iza zrakoplova, zrakoplov čak nije u njemu, tako je. On je mogao to učiniti, u redu. Sada imamo astronauta, prirodno doba. A zapamtite, glasnik dolazi na kraju prijašnje poruke, uvijek. Dokazali smo to tamo. Sada mi smo na astronautskoj liniji. Amen i amen. Znanost je mogla dokazati da je tamo astronaut koji može ići tako visoko da ga više ne možete vidjeti prirodnim očima i može ići bez obzira ima li tamo nekakvog tlaka ili ne. On može jednostavno ići dalje jer je u spremniku pod tlakom i može ići tamo gore i ploviti okolo i vidjeti svjetove okolo. Astronaut. O, kako li doba koje dolazi. Da, gospodine, ide iznad svih prirodnih stvari i zamahne pravo tamo. Što to predstavlja? Duhovno doba. Duhovno vrijeme gdje će Bog imati duhovne astronaute. Amen. Oni su ovdje upravo sada. Haleluja. Orlovi zraka koji mogu ići iznad bilo koje druge ptice. Ploviti iznad svega duhovni astronauti. Slava. Koji mogu uzeti riječ Božju i dokazati da je on isti jučer, danas i zauvijek. Duhovni astronaut. O, slava. To čini da se osjećam dobro živjeti u ovom dobu. Sada kako predivna stvar za duhovnog astronauta. Vidite, što je to? Što su prirodni znanstvenici učinili, mogli su to postići, a Bog kroz ljude koji bi ostali s Biblijom i rekli on je isti jučer, danas i zauvijek. I nisu se plašili obećanja bez obzira što bi bilo tko rekao, ostali su s time. Što je to? Vi postajete astronaut koji može ići daleko iznad denominacijskog razmišljanja. To je iznad bilo čeg drugog. To je iznad crkvenih stvari. Tamo vani se Bogom i sa njim samim vi stojite, astronauti. A zapamtite, da bi bili astronaut, morali su ući u spremnik i oni ne mogu kontrolirati sebe. To zahtjeva snagu radara, atomsku snagu da bi ga podigla iznad prostora i onda je kontroliran tornjem. Slava! S Božim duhovnim astronautima je isto. Oni su ušli u spremnik na mjesto, u tijelo, a to tijelo je Kristovo tijelo. Onda to nisu oni, to nije bio John Glenn, to je bio spremnik u kojem je on bio, to je bio stroj. On je samo sjedio tamo, nije ništa radio, on je samo imao pravu čistu hrabrost da ustane tamo i kaže to je ispravno, jer je znanost to dokazala. Bog želi ljude koji mogu ući u Krista i vjerovati da je on isti jučer, danas i zauvijek i ne uzimaju svoje vlastito razmišljanje. Kreću se vani u prostoru, kontrolirani Duhom Svetim. Amen. Astronauti. Fiu. Koliko je to daleko od konja i kočija? Koliko je to daleko čak od zrakoplova? Koliko je to daleko od opravdanja, posvećenja, krštenja Duhom Svetim? Oni dolaze do orlova. Prvo oni su bili gušteri, onda su postali pilići, onda su postali vrane,
ali sada oni su orlovi, nitko ih ne može pratiti. Orao je posebna ptica, može ići više nego bilo koja druga ptica, on je pripremljen da vidi, drži svoju razinu glave kad stigne tamo gore, a neki ljudi mogu skočiti skroz gore i ne znati gdje su nakon što stignu tamo, jer on može vidjeti dalje od onoga što je skočio, ali postoje neki koji mogu pogledati nazad i vidjeti što se događa. To je orao, on može stajati tamo dok ne vidi pravo i sačekati dok ne čuje poruku koja mu govori što da kaže. To je Božji astronaut, vidite. To je pratilo sva druga dostignuća. Zašto ne bi pratilo ovo dostignuće? Astronauti za Isusa. Amen. Čak ne odlazi po svojoj vlastitoj snazi. On je ispaljen. Jedina stvar koju čini je da uđe u to. To je sve što trebate učiniti. Ući u to. Bog će obaviti ispaljivanje i smještanje. To više nije snaga goriva, niti neko crkveno vjerovanje. To je Božja atomska snaga koja vas gura pravo vani u prostor tamo vani. Amen. O, pa što je to u ovim astronautima? Oni nikad nisu uzeli samo riječ opravdanja, samo riječ posvećenja. On je ušao u cijelu Bibliju. Amen. On je ušao u sve to jer zna da Bog može ispuniti svako obećanje koje je on ikad dao. On samo tamo sjedi i čeka. O, riječ je obvezna očitovati se. Ako ste bolesni i astronaut, samo zapamtite, uđite u Krista i čekajte odbrojavanje. To je sve. On će ispaliti metak, ne brinite. Sada mogli su postići to jer je Bog to obećao. Sada, koliko je veći astronaut ove stvari sada od stare konjske snage, automobilske snage i snage zrakoplova? Vidite, astronaut, on je toliko visoko da može vidjeti stvari koje čovjek na konju i koči nije mogao vidjeti. On je toliko visoko da može vidjeti stvari koje čovjek u automobilu nije mogao vidjeti. On je toliko visoko da može vidjeti stvari koje čovjek u zrakoplovu ne može vidjeti. On je otišao dalje od rezoniranja. Amen. Slava, to je to. On je sigurno otišao iznad svakog dostignuća koje je čovjek mogao zamisliti. Organizacija, denominacija, morate biti metodisti, baptisti ili pripadati ovome jedinovci, dvojčari ili što god je to. On je astronaut, on je otplovio pravo u svemir. Amen. Kako sam ja zahvalan. I zapamtite, astronauta kontrolira snaga radara. Vidjeli ste i kad su doveli Johna Glenna, gledao sam tamo dolje u Cape Canaveral i vidio tu veliku radarsku stvar, a čak ga nigdje niste mogli vidjeti, ali mogli ste reći gdje po tome kako je taj radar usmjeravao, to je gdje on bio, vidite. A mi imamo radar također, to je molitva. Molitva je snaga radara koja usmjerava astronauta. Tražite od oca bilo što u moje ime i ja ću to učiniti, vidite. Samo pratite kojim putem molitva ide, možete primijetiti gdje usmjerava, amen. Samo promatrate kako se crkva moli, možete vidjeti u kojem smjeru će rakete letjeti. Možete to prepoznati po tome kojim putem astronauti putuju, po tome kako se crkva moli. On se moli, Gospode, naravno da mi ne vjerujemo u ove stvari. To je astronaut koji ide dolje, to je sve, o brate. Ali kad su sve stvari moguće, Gospode, izli svog duha na crkvu i daj joj to što trebamo. Izli na nas duha svetog i samo nas izvadi iz svakog rezoniranja i da vjerujemo da je ta riječ ispravna i da ćemo stajati odmah uz nju. Gledajte, ekran tada počinje dizati svoju glavu ovako. Vidite, astronaut ide dalje i dalje skroz gore u zrak. Predivno. Ide iznad svake denominacije, ide iznad svakog vjerovanja. Sada zapamtite, opravdanje je podijeljeno u vjerovanje, tako je. Vjerujete opravdanje kao negdje, kao luterani i bilo koji od njihovih satelita. To je to što su oni, sateliti, ali nisu iznad zemlje. Uzmite posvećenje i njihove satelite.
Kažete, što su sateliti luteranima? Pa Crkva Kristova i ta grupa tamo, što su sateliti Vesliju, metodistima kao takvim, Nazareni, svetost hodočasnika, njihovi sateliti, i onda pentakostalci, njihovi sateliti, zrakoplov, sigurno, jedinovci, dvojčari, trojčari, četvoričari, svi ovi Fort Square, Crkva Božja, svi i dalje u vjerovanjima, u denominacijama. Ali astronaut probija zvučnu barijeru, on jednostavno prolazi pravo kroz to, on ništa ne čuje, on jednostavno ide iznad svega toga, on je skroz gore tamo gdje sve stvari, on živi u prisutnosti Božoj, da, gospodine, on je to obećao, njegova riječ kaže da je on veliki svećenik, vidite taj ogromni veliki radar kako sjedi tamo i pokreće se, promatrate ga na skupovima, možete promatrati kad se Duh Sveti spušta u obliku vatrenog stupa kao što je obećao, čovjek neće sjediti tamo i pokušavati to rezonirati znanošću pravi vjernik, što je on? On je ekran radara, promatrate ga, on počinje pokazivati okolo, amen, i hvata onog tamo astronauta, imaš rak, imaš to i to. Ti si taj iz tog mjesta, Gospod Isus te iscjeljuje. Haleluja, astronauti. Kakva bi to crkva trebala biti, to je ovdje. Dostignuće je bilo dokazano znanošću, pokazali su to pravo tamo na svjetskom sajmu, imamo to, amen. Dokazano je svugdje astronautsko doba u kojem živimo, vidite, nije bilo napravljeno od nečega pojavnog, vidite, bilo je napravljeno od nečega s neba, to je Bog sam u toj šestoj dimenziji, to je sila Božja. Mi smo bili na takvom mjestu dok nismo bili podignuti u tu dimenziju. Iznad toga da odemo na grob plakati, toga da se stavi krep na kvaku i kaže s Bogom zauvijek. Haleluja. Mi smo stigli do astronauta i otplovili tamo i vidjeli gdje je to i vratili se. Slava. Idemo u dom tamo iznad neba, iznad rezoniranja čovjeka. Kako će stari biti promijenjeni u trenutku u treptaju oka, vidjet ćemo ih tamo, stare muškarce i žene ponovno mlade, kako znaš? Biblija to uči. A Bog je ispalio astronauta tamo gore, mi znamo o čemu se radi, vratio se. Nema brige u vezi umiranja, umiranje je ništa, sigurno, to je živjeti. Da, gospodine, to je samo podići svoje noge sa zemlje da bismo mogli ići. O, kako predivno. On je obećao sve to u svojoj riječi, jer Hebrejima 13.8 kaže, on je isti jučer, danas i zauvijek. Stvari koje je on mogao, Bog ih je mogao podići preko jednog čovjeka koji bi se predao tome, riječi Božoj, jer kao što sam sinoć rekao, on je uvijek stajao sa riječju. Sada, znate li, pa astronaut zapravo nije nova stvar. Što je s Ilijom? Ako on nije bio astronaut, onda ja nikad nisam vidio jednog. On je otišao tamo gdje John Glenn nikad nije pomislio da će otići. Pa znate, imali su jedno polijetanje u usporenom snimku jednom, njegovo ime je bilo Henok. On je samo otšetao gore, ali bio je astronaut, sigurno. On je bio pod tlakom. Nije morao biti promijenjen ništa, on je već bio pod tlakom kad je počeo hodati. On je samo prošetao pravo vani iz svih denominacija i svega, odšetao u Božju prisutnost. I tako jedan stari momak postoje umoran, nije mogao više hodati dosta dobro. Svađao se sa Izabelom i njenom kratkom kostom i šminkom i ostalim, dok Bog jednostavno nije spustio koče i rekao, upravo ću ti dozvoliti da se provozaš kroz oblake ovog poslijepodneva, astronaut. Jednom je jedan došao umreti za nas ostale, a Boga je podigao trećeg dana, a 500 ljudi je stajalo tamo i gledalo kako je bio uzet u oblake s glasom koji je govorio, doći ću ponovno. Anđel se vratio i rekao, ovaj isti Isus koji je bio uzdignut, učitelj astronaut, će se vratiti na isti način u istom obličju u kojem je tijelu besmrtnan, haleluja, a mi ćemo imati tijelo kao što je njegovo proslavljeno tijelo, jer ćemo ga vidjeti onakvim kakav je. O, haleluja, on je probio sve zvučne barijere, sve barijere rezoniranja i otišao iznad rezoniranja, otišao iznad bilo čega drugog. I svaki čovjek koji će ikad živjeti za Boga morat će ići iznad bilo kojeg od pet čula, morat će ići iznad bilo kakvog obrazovanja, bilo kakvog dostignuća koje je čovjek mogao učiniti i vjerovati Bogu, prelomiti sve i ostaviti po strani i uzletiti u nebesa. Amen. O, što su astronauti i drugi postigli u prirodnom, Bog je postigao kroz svoju crkvu, kroz duhovne ljude koji će vjerovati. Bilo koji muškarac ili žena koji će se usuditi u bilo koje vrijeme uzeti Boga za njegovu riječ je astronaut. Kažu, o, to nije razumno. Čujete li te ljude kako plaču, viču, čujete li ovo? O, to čak nije razumno, to ne razumije.
Netko mi je rekao je, sanjao si, brate Abrahame, kad si vidio to mjesto, nisam imao nikakav san. Stajao sam tamo, gledao dolje gdje sam ležao na krevetu, možda sam sanjao na krevetu, ali bio sam ovdje gore, gledao sam na sebe dolje. O, on mi je samo dao malo astronautske vožnje tog jutra, pokazao mi gdje da idem. I to pokazuje da će vaš radar to naciljati točno gdje se nalazi. Sada to nisam ja, to je on, to je vaš duh u vama koji vjeruje tu poruku i to je duh sveti koji stoji ovdje gdje sam i ja, a vi to vjerujete na taj način i to će napraviti kontakt. A ovdje dolazi pravo nazad njihov odgovor, astronauti, amen, o kako predivno, da gospodine, veliku znanost je učinila veliku stvar. I znate, oni su to načinili tako velikim da se počinju plašiti sami sebe, tako je, oni su postali tako veliki da su se uplašili sami sebe. Znate, rekli su ovdje prije neke 2 godine da su 3 minute do ponoći, oni su uplašeni, što rade? Sada čovjek je mogao po njegovom prirodnom, u prirodnom astronautu, sada mogao je postići ovog astronauta i on misli da ako Rusija ikad počne raznositi ovu zemlju ili neku drugu zemlju, on će otploviti na mjesec. Vidio sam malu slatku stvar neki dan, bila je zaista slatka. Stajala su tamo 2 mala indijanca, razgovarali su jedan s drugim s malim i studenim trbusima, znate ovako, i perjem iza njihove glave i samo se rukovali, potapšali jedan drugoga, rekao je, brate, uskoro ćemo imati zemlju nazad, bijeli čovjek ide na mjesec. Rekao je, uskoro ćemo imati našu zemlju ponovno nazad, bijeli čovjek ide preko na mjesec, tako da ćemo imati našu vlastitu zemlju ponovno, u redu. O, sada oni svi žele napraviti jako puno ovih astronautskih konzervi tako da mogu ući u to, a atomsko doba dolazi, razorit će svijet, oni će samo povući ovo i svi će otići preko na mjesec, putovati na mjesec i sa svime će biti gotovi i tako će sebi napraviti novu ekonomiju na mjesecu, neće stići tamo, ne vjerujem cijelim svojim srcem da će ikad stići tamo, vidite, ali u isto vrijeme pravi istinski vjernik u Krista ušao je u svog astronaut, amen. Jednim duhom svi smo mi kršteni u jednog astronauta. O, jedno tijelo. Može podnijeti bilo kakav tlak. Isprobali su to u ognjenoj peći, izdržat će vatru. Tako ne može izgorjeti. 7 puta više vruće, isprobali su to i sve se završilo dobro. Tako duhovni znanstvenici su mogli dokazati da mogu izdržati bilo što. Tako pravi duhovni vjernik se pridružio i ušao u Božjeg astronauta. Krista. Vjerujući sve stvari, ostavljajući po strani svoja vjerovanja, pentekostalna vjerovanja, baptistička vjerovanja, metodistička vjerovanja, on je upravo ušao u astronauta govoreći, gospode, kad će to biti? O, o, što on čini? On dolazi na male skupove, sluša odbrojavanje Božje riječi. Znate, kada je John Glenn sjedio tamo tog jutra, slušali su odbrojavanje. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vidite? A sada je došao na mjesto gdje kažu samo su 3 minute do polijetanja nečega. Oni ne znaju što je to. Za 3 minute ćemo imati nulti sat. Sada primijetite, pravi vjernik je u Kristu, nema osude za one koji su u Kristu. Propovijedajte riječ, ostanite upravo sa riječi, ne zanima me što denominacije govore, oni će to vjerovati. Stajat će upravo tamo jer je to riječ. Denominacije će ih izbaciti i prepirat će se, izopćiti ih, istjerati i reći oni su luđaci i sve drugo slično tome, ali oni ostaju upravo sa riječi. Sve dok je to Bog obećao, oni ostaju tamo jer su astronauti, vjeruju riječ. I nema načina da ih se otarasite. Napustit će vas svakako. Tako, samo ih pustite na miru za trenutak. Ali oni su tamo sjede u nebeskim mjestima u Kristu Isusu. Slušaju odbrojavanje. Crkvena doba i tako dalje. Slava. To čini da se osjećate dobro, zar ne? Slušajući odbrojavanje. Što je odbrojavanje? Sve ove stvari koje su obećane. Evo gdje su se dogodile. Sve ove stvari koje su obećane, evo gdje se događaju. Gdje je obećanje, evo gdje se dogodilo. Dostignuće koje je on obećao za danas. Ovdje upravo među nama. Što oni čine? Slušaju odbrojavanje. Dokle je stiglo? Skroz od Lutera odbrojavanje. Opravdanje. Posvećenje. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. O! Što oni čine? Čekaju na polijetanje, nulti sat, amen. Ovo veliko koruženje za koje se crkva sprema i veliko vrijeme odbrojavanja, htio bih vam objasniti što ja mislim da je odbrojavanje.
Mislim da smo kroz to upravo prošli ovdje u crkvi. A sada primijetite, kad se prirodni astronaut sprema napustiti Zemlju, postoji odbrojavanje koje kreće od 10 nazad prema nuli. Sada nisam pokušao razbiti ovu poruku i dati joj duhovnu primjenu, jer bi to uzelo previše vremena jutros. Ali želim vam pokušati ovo objasniti, da je 10 broj svjetovnosti čovjeka, ali 7 je broj Božjeg savršenstva. 6 dana je on pravio nebo i zemlju, a 7. je odmarao. A 6000 godina svijet se bori s grijehom, ili crkva se bori s grijehom, a 7 je milenij, šabat. 7 je Božji savršeni broj. A sada on nam je dao ispravno odbrojavanje, a njegovo odbrojavanje nije 10, već 7. Upravo smo prošli kroz to u 7 crkvenih doba. Sada pronalazimo da preko u otkrivenju prvo odbrojavanje je bilo prvo doba, drugo odbrojavanje drugo doba i tako dalje do 7. odbrojavanja. I ovdje je vidljivo pred nama, kao što je slikana slikana, da smo imali ovo odbrojavanje. Prvi broj izbrojan je bio Efez. Drugi broj izbrojan je bio Smirna. Onda Pergam, Tiatira, peti je bio Sard, šesti Filadelfija, a 7. je bila Laodiceja, posljednje crkveno doba. Onda je nulto vrijeme za crkvu da ode. Nakon što su crkvena doba poslužila svojoj svrsi, sada znamo da Tiatirsko doba je došlo i otišlo, i Efeško doba je došlo i otišlo, Filadelfijsko doba je došlo i otišlo, i mi smo u 7. crkvenom dobu, na njegovom kraju Laodicejsko doba, i to je odbrojavanje. Ako primijetite, u našim prijašnjim lekcijama o crkvama on je držao u svojoj ruci 7 zvijezda, za koje nalazimo da su 7 glasnika 7 crkvenih doba. Svaki od njih je savršeno identificiran, pošto je Bog uzeo njegovo odbrojavanje. Od vremena kad je otišao do vremena kad se vrati. On skuplja ljude radi svoga imena. Počeo je na dan 50. Prvo, Efeška crkva, zvijezda i glasnik te crkve, vjerujemo da je bio Sveti Pavao. On je došao i broj 1 je bio odbrojen. Drugo crkveno doba, što je Smirna, bio je Irinej, veliki svetac Božiji koji je vodio tu crkvu na kraju. Treće crkveno doba, što je bio Pergam, bio je Sveti Kolumba, koji je bio veliki svetac Božiji. Za vrijeme mračnih doba u progonstvu, četvrto doba, u četvrtom brojanju, Sveti Martin od Toursa, veliki svetac koji je dolazio iz Francuske. Peto crkveno doba i njegov glasnik je bio Martin Luther u odbrojavanju. Šesto doba je bio John Wesley u odbrojavanju. Sada mi smo u 7. dobu, Laodicejskom crkvenom dobu, i mi očekujemo tog velikog glasnika drugog pojavljivanja Ilije u odbrojavanju. I odmah nakon što se to pojavi, onda je to nulto vrijeme i crkva ide kući. Odlazi u svemir, u nebo iznad mjeseca, zvijezda i svega drugog i susreće Isusa. Odakle je ovo došlo i gdje su oni otišli? U ovog astronauta. Kako su ljudi ušli u astronauta prvi put? Na isti način moraju ući svaki put u svakom vremenu, tako je. Moraju ući na isti način kao što su prvi ušli, jer ova velika orbita velikog mnoštva ljudi u Noino vrijeme, tamo su bila samo jedna vrata i ta vrata su bila jedina ulazna vrata. Sve što je ušlo unutra, bez obzira jesu li otišli na prvi kat pod opravdanjem, drugi kat ili treći kat, svi su ušli kroz jedna vrata.
svi su ušli na isti način. I ista je stvar u ovom danu astronauta. Moram ući na isti način, pristupiti na isti način po istoj poruci, po istom Kristu, po istoj sili koju su oni primili na dan pedesetnice, na isti način. To je uvijek bilo isto, jer to su ista vrata. A kako ulazimo u ovo tijelo? Kroz vrata, a Isus je vrata u ovo tijelo. Tako mi ulazimo i rođeni smo u kraljevstvo Božje kroz vrata Isusa Krista, a sada vrata samo što se nisu zatvorila u Laodicejskom posljednjem odbrojavanju. A crkva se sprema otići na svoju orbitu iznad svih nevolja i ostalog i lebljeti svojim putem u nebesa nad nebesima, vodeći crkvu u naručje Božje. Amen. Amen. Jutro kad je John, Glenn, poletio tamo dolje, svi su promatrali, plakali i molili se, pitajući se što će uspjeti postići. I prva stvar, vatra se počela širiti iz tih atoma, kako se ta velika raketa podigla tamo na Cape Carnevalu, podižući se gore u zrak na taj način, a ljudi su vikali i plakali i pitali se što će se dogoditi sa njihovim astronautom koji ide gore. O, ali crkva, slava, ona širi neku vatru također. Amen. Odbrojavanje dolazi. Amen. Opravdanje, posvećenje, krštenje Duhom Svetim, Laodicejsko crkveno doba. Mi smo na kraju. Isus Krist isti jučer, danas i zauvijek. Što nije u redu? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 0. Oni neće plakati, već će pjevati i vikati i slaviti Boga dok crkva uzima svoj astronautski pokret u nebesa da bi bila s Isusom Kristom. Amen. U prirodnom dostignuću oni polijeću prema mjesecu, u duhovnom dostignuću mi polijećemo prema nebu. Amen. Prirodni astronaut pokušava pronaći mjesto na mjesecu, mi već imamo mjesto na nebu, sve spremno, u domu moga oca ima mnogo stanova, idem vam pripremiti mjesto i poslaću vam astronauta nazad da vas donese, odbrojavanje je u tijeku, vjerujete li to? Amen. Odbrojavanje. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vatra se počinje širiti. Služba je okrunjena u slavi. Haleluja. A stara raketa počinje letjeti, neusmjerena prema mjesecu, već usmjerena prema slavi. Tamo je ona vatra Božja se širi, sila Duha Svetog podiže je gore i iznad mjeseca i zvijezda, iznad bilo čega što bi čovjek ikad mogao dostići. Crkva će poletiti u naručje Božje u nebu jednog od ovih jutara. Prijatelji i ljudi su mogli postići što imaju po svojim prirodnim stvarima, a Bog, dokazao sam to ovdje, je to tipizirao u duhovnom. Uđimo u astronauta, brzo, vatra će se zatvoriti nakon nekog vremena. Odbrojavanje je u tijeku. Znanost kaže da je njeno odbrojavanje 3 minute. Naše može biti ispred toga, može biti jedan. Spremni za nula, uđimo unutra. Vjerujete li da je odbrojavanje u tijeku? Pognimo naše glave samo za trenutak. Oče, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Bože, nacije se lome, Izrael se budi, znaci koji su proroci prorekli. Poganski dani odbrojeni, strahotom opterećeni, vratite se orasuti na svoje. Kakav dan večernja svjetla sjaje. O Bože, molimo da svaki nevjernik brzo ostavi po strani sve svoje obrazovne misli, sve svoje ideje koje su suprotnosti sa tvojom riječi i ovog jutra će ući u ovog slavnog astronauta, jer mi smo rođeni u to da bi postali dio astronauta. Molim nebeski oče da u ovom velikom tijelu Kristovom da ti krstiš vjernike danas Duhom Svetim,
neka bi bazen bio prepun ljudi jutros koji ispovjedaju svoje grijehe i bivaju sahranjeni u imenu Isusa Krista i ukrcaju se u starog astronauta Gospoda koji ide iznad mjeseca i zvijezda, ide iznad vjerovanja denominacije. Mi smo imali odbrojavanje. Rekao si nam što će to biti, da će biti tri faze ovoga. Ti si rekao u crkvenim dobima kako će ona ići. Prvo crkveno doba, drugo crkveno doba, treće crkveno doba, četvrto, peto, šesto. Ovo brojanje je sedam. A poslije sedam ovog doba u kojem smo već sada, posljednje crkveno doba i sada odbrojavanje u tijeku. Doba su odbrojena za luteransko doba, Veslijevo doba, pentekostalno doba. I sada, Gospode, skupljajući se u astronauta sa velikim povećalom ispred, možemo vidjeti slavu, vidjeti Isusa, vidjeti njega u svoj njegovoj sili, vidjeti njega u svim njegovim obećanjima. Sve što je on obećao odražava se na nas. Zahvaljujemo ti zbog ovoga. Bože, neka bi crkva danas brzo ušla u sigurnosnu zonu, jer uskoro dolazi nulti čas i vrata velikog astronauta će se zatvoriti. Astronautovog zrakoplova. I mi ćemo ići kao što je Noa kad je ušao u svog astronauta, odnosno on je plovio iznad svih voda suda. Oče, želimo ući u tebe da bismo mogli ploviti kroz potoke vremena dalje iza Marsa, Jupitera, Venere, preko mliječnog bijelog puta dalje i dalje i dalje, gdje prirodni astronaut ne zna ništa o tome. Ali vidimo da mu ti dopuštaš činiti to zbog znaka da bismo bili spremni otići. Mi odlazimo sa zemlje, daruj to, Gospode, kroz ime Isusa Krista, ja to tražim. Ovdje leže maramice, Gospode, leže ovdje koji su postali bolesni ljudi, oni vjeruju, Gospode. I neka bi oni postali punopravni astronauti jutros, neka bi sila svemogućeg Boga koja održava njegovu Bibliju na ovo da su oni uzimali sa tijela svetog Pavla maramice i pregače, a bolesni i unesrećeni su bili iscijeljeni. Neka bi astronaut vjernik, kad ga se to dotakne, poletio, Gospode. Bolest ostavljena pozadi. Neka bi svaka bolesna osoba ovdje upravo sada, Gospode, ušla pravo u Krista Isusa, u njegovu riječ, njegovo obećanje i kaže: tražite što god od Oca u moje ime, ja ću to učiniti. Neka bi počeli brojati 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 0. Kreni, Gospode. Neka bi ustali iz ležajeva, nosila što god bi to moglo biti. Neka bi ustali iz njihove bolesti koja ih je okovala, da bi išli tamo u vanjski prostor gdje liječnici, znanstvenici, nitko od njih ne zna ništa o tome. Gdje je sila Božja obećala po znanstvenom proučavanju Biblije ovdje ili duhovnom proučavanju radije Biblije, da bi pokazala ako je Bog ikad bio Bog, još uvijek ostaje Bog, on će uvijek biti Bog i on je beskonačan, svemogući, sve prisutan. Budući da je takav, može održati svoju riječ. On može učiniti sve, a obećao nam je da je sve moguće onima koji će vjerovati. Bože, daruj to. Neka bi zalutali muškarac ili žena, dječak ili djevojka jutros koji nisu tamo da slušaju odbrojavanje Božje riječi, pošto znamo da smo pravo dolje, posljednja stvar je izbrojana. Spremna je uzviknuti nula u bilo kojem trenutku i crkva kreće. Vidimo da se poruka završava, vidimo kako progonstvo ustaje, kao što smo govorili jučer na večer, znamo da je vrijeme na dohvat ruke. Odbrojavanje je završeno. Pomogao si nam ovdje na Bini da donesemo crkvena doba i uzu sve ostalo i dokazao to, da upravo sada svaki čas to se može dogoditi. Svemogući Bože koji si načinio nebesa i zemlju, pošalji svoju milost na ljude i daj im ono što si ti za njih uskladištio. Jer mi to tražimo u Isusovom imenu. I svaki muškarac i žena sa svojom pognutom glavom, ukoliko ima ovdje nekoga tko ne poznaje Krista kao svog spasitelja jutros, a volio bi ga poznavati i ući u ovo astronautsko stanje Božje milosti, da bi išao u uznesenje, biste li podigli svoju ruku i rekli: ja sam spreman, želim biti spreman za uznesenje, brate Brahame, moli se za mene. Bog te blagoslovio. Bog te blagoslovio tebe. Bog te blagoslovio i tebe vani unutra, gdje god da ste, samo podignite svoju ruku. Ovim recite: Bože, uzmi me unutra. Bog te blagoslovio. Želim čuti odbrojavanje. Želim ga čuti. Želim znati da sam siguran da kad vatra krene, neću sjediti ovdje dolje na konju i kočijama. Neću biti u crkvi vozeći automobil. Neću biti u jednom koji može samo podići noge sa zemlje dovoljno dugo da skoči i napravi puno buke. Želim biti u nečem što će me odvesti iznad mjeseca i zvijezda. Želim slušati odbrojavanje, ne neka vjerovanja, neku organizaciju, već želim biti u Kristu gdje mogu ploviti iznad svega što je razumno među ljudima. Želim ići.
Ima li još nekoga prije nego što se molimo? Ima li? Bog te blagoslovi, djevojko. Bog te blagoslovi, mladiću. Bog te blagoslovi, tebe tamo od iza. Vidim tvoju ruku. I Bog je sigurno vidi. I ti, moj brate, ti, brate. Želim biti u odbrojavanju. Bože, daj da ostavim po strani svaki teret. Bog te blagoslovi, brate. Želim ostaviti po strani svaki grijeh. Imam temperament, brate Brahame. O, ne bih mogao ući takav. Moli Boga da to uzme od mene. Brate Brahame, malo pijem. Ne želim to činiti. Moli da to ostavim po strani. Pušim, ne želim to činiti. Bog zna da to ne želim činiti. Stvar koja me je svezala tako, jednostavno radim to, jednostavno ne mogu pobjeći od toga. Znam da je to pogrešno i da to ne bih trebao činiti. Ne želim. Druga stvar, sumnjao sam riječ. Jednostavno sam se pitao je li to zaista tako. Pomozi mi Bože. Daj da se sjetim samo onoga što je ispravno i ja to vjerujem. Želim slušati odbrojavanje. Želim doći do mjesta da svaki put kad vidim da riječ Bože nešto kaže, želim to potvrditi sa amen i reći to si ti Gospode. Sada svi Bog te blagoslovio, Bog vas blagoslovio, svakog od vas. Ima li nekih ovdje sada koji su bolesni i kažete brate Brahame, jutro sam kršćanin, ali ja imam Duha Svetog. Sišao sam s aviona, sada spreman sam za odbrojavanje. Izašao sam iz svih vrsta denominacije i svega ostalog slušajući odbrojavanje. Ali sada želim reći ovo, brate Brahame, jutros. Ja sam bolestan. Imam nekog posla kojeg još trebam napraviti za Gospoda. Slušam odbrojavanje, ali želim biti dobro. Sakoračujem na to jutros slušajući odbrojavanje. Što je odbrojavanje? Riječ Božja. To broj skroz dolje, on je isti, jučer, danas i zauvijek. Želim ga čuti kao svog iscijelitelja jutros. Želim podići svoju ruku i reći moli se za mene, brate Brahame. Bog te blagoslovi, uđite sada. Oltar je pun i ovdje okolo nagomilano je na podu. Ne bismo mogli održati molitveni red. Oni stoje oko zidova i ostalog. Jednostavno smo nagomilani. Ne morate to činiti. Vi ste astronauti. Vi idete iznad Lutera, Luter ne vjeruje sve to, Wesley je polagao ruke, petokostalci pomazuju uljem, vi ste astronaut, idete iznad bilo kakvog rezoniranja. Samo zato jer je riječ rekla tako, ja idem dalje, pa kažete, zar nije Luter vjerovao, zar to nije bila riječ? Da, ali Wesley je otišao iznad njega. Pa Wesley je pomazivao uljem ili nešto drugo, vjerujete li to? Da, tako je, petokostalci izgone đavole, da, polagali su ruke, imali su iscjeljenje u rukama i sve ostalo, da znam da je to tako, ali nastavite, Wesley ne gleda nazad na Lutera, Pentakost ne gleda nazad na Wesleya, ni mi ne gledamo nazad na Pentakost, mi smo astronauti, mi smo iznad toga, idimo dalje, Krist je tako rekao. Kako to činite? Dođi i položi svoje ruke na moju kćer i ona će biti dobro, rekao je Židov. Isus je otišao i učinio to za njega, tako je. Ali kad je to došlo do Rimljanina, astronaut, on je rekao, nisam dostojan da dođeš pod moj krov. Samo reci riječ Gospode i on ju je već rekao. Tako je, sada podignimo naša srca Bogu, podignimo naše ruke Bogu, naša srca Bogu. Jer kakvu god potrebu imate, spasenje, posvećenje, krštenje Duhom Svetim, božansko iscjeljenje, što god je to, držite svoje ruke gore i držite svoja srca upravo u prisutnosti Božoj i shvatite da sjedite u nebeskim mjestima u Kristu Isusu, a vi ste astronauti te vjere. Što? Ovdje dolazi brojanje. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, o Isuse, dođi sada. Mi stavljamo silu njegovog imena. I kao što smo vidjeli sinoć, Pavao je udario čovjeka sljepoćom, dozvolio da ga drugi pogazi i vidimo da je Isus mogao učiniti što god je činio sve vrste čuda, ali ipak kad je bio na kraju svog puta, vidimo da je bio udaran i popljuvan i sve ostalo, ljudi to ne razumiju, ne shvaćaju da Bog to čini da bi potvrdio da je to ispravno, a onda testira vjeru ljudi. Gospode, mi smo stajali ovdje i vidjeli kako potpuno slijepi primaju svoj vid. Bolesti, rakovi koji bi zasjenili ljude iscijeljeni. Vidjeli smo one koji su bili mrtvi i leželi satima i satima i vratili se u život ponovno. Znamo da je to naš veliki Krist kome smo mi astronauti u njegovom tijelu. A sada odbrojavanje u tijeku i mi ćemo vjerovati jutros za naše iscijeljenje, za naše spasenje i za sve ostalo što trebamo. Jer kad to tražimo u imenu Isusa Krista, on je obećao, tražite od Oca bilo što u moje ime, ja ću to učiniti i to je sve što trebamo učiniti sada, pozvati njegovo ime i to mora biti učinjeno. Slušamo odbrojavanje.
Gospode, neki od njih koji su bili grešnici podigli su svoje ruke, oni čekaju na odbrojavanje kad će se dogoditi promjena u njihovim srcima koja će iznijeti van svu staru lošu propadljivost. Ima mnogih koji puše cigarete, koji su spremni ostaviti ih, mnogi koji čine stvari koje ne bi trebali činiti i oni su spremni ostaviti ih jer mi tražimo svemogućeg Boga u imenu Isusa Krista da uzme sve što sprečava crkvu jutros od bolesti do grijeha i neka bi ova crkva bila slobodna. U imenu Isusa Krista neka bi sila i sila velikog evanđelja vatra duha svetog se počela raspršivati i veliki astronauti Božji poljeću prema želji njihovih srca danas. Daruj to svemogući Bože, oni su tvoji. I neka bi oni primili svoje isjeljenje, svoje spasenje i što god trebaju. Prepuštam ih tebi i prepuštam ih tebi sa mojom molitvom na oltar gdje krv Isusa Krista leži svježa jutros. U imenu Isusa Krista neka oni prime ono što su tražili. I ljudi kažu amen. Tako vjerujte to, neka bude tako, ja to vjerujem, ja vjerujem. Amen. Znam da je On Bog. Znam da smo spremni za Božja velika dostignuća. Što je njegovo dostignuće? Napustiti zemlju. Astronaut ide na mjesec, drugu zemlju. A Božja crkva od zrakoplova, od konja i tako dalje odlazi kao astronaut u drugi svijet što je nebo. Odbrojavanje u tijeku. Amen. Ljubite li ga? Onda podignimo svoje ruke i pjevajmo ja ga ljubim. Ja ga ljubim, jer me je On prvi ljubio. Slava Gospodu. I neka vas Bog blagoslovi do večeras kad ću vas vidjeti.